Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pripremam fenomenalnu i jako ukusnu Bloody Berry voćnu tortu. Pravi se od šumskog voća, iznimno je sočna te bogatog neodoljivog okusa. Prvo treba izraditi biskvite. U većoj posudi razbit ću 2 jaja i uliti 250 ml mlijeka. Dodajem i 125 ml ulja, jednu žličicu arome vanilije, pa ću sve kratko izmutiti mikserom. U zasebnu posudu ubacit ćemo 300 g glatkog brašna, 5 g praška za pecivo i 3 g sode bikarbone. Sipam i 100 g kakaa, kao i 300 g šećera, pa ću sve sjediniti. Suhe sastojke u više puta sipamo u tekuću smjesu, a zatim naizmjenično s njima u više puta ulijevamo i 250 ml vrele vode te nastavljamo miksati. Neprestano mutimo mikserom dok ne dobijemo lijepo ujednačenu smjesu. Nakon toga smjesu treba podijeliti na 3 jednaka dijela za 3 biskvita. Kalup promjera 26 cm obložila sam papirom za pečenje i u njega ću prebaciti prvu smjesu. Smjesa je tekuća pa je ne treba posebno zagladiti. Biskvit pečemo u zagrijanoj pečnici na 180 stupnjeva 20 minuta. Kad je biskvit pečen, ostavljamo ga da se malo prohladi, pa ćemo ga obrubiti nožićem i izvaditi iz kalupa. Na isti način ćemo ispeći preostala 2 biskvita i sve ih dobro ohladiti. Sada slijedi izrada voćne kreme, pa ćemo u lonac ubaciti 600 g šumskog voća, 150 g šećera i 1 vanilin šećer. Sve kuhamo na laganoj vatri 10 minuta, a ako koristite zamrznuto šumsko voće, imajte u vidu da ga prethodno svakako treba odmrznuti. Nakon 10 minuta mičemo lonac s vatre. Odmah ću u posebnu posudu uliti 100 ml vode, dodati 70 g gustina, pa ih dobro izmiješati da nema grudica. Gustinu lijevamo u lonac s voćem, pa sve vraćamo na vatru i kuhamo uz miješanje dok se ne zgusne. Ponovo mičem lonac s vatre i na kraju dodajem 50 g maslaca kojeg treba miješati sve dok se ne otopi. Ostavljamo voćnu kremu da se ohladi. Za kremu od vanilije pomiješat ćemo 3 praška za puding od vanilije, 150 g šećera i 2 vanilin šećera. Od litre mlijeka treba odvaditi 250 ml, odnosno oko 2,5 kutlače i sipati u smjesu. Sve ću dobro izmiješati da nema grudica.
Ostatak mlijeka stavljamo kuhati. Kada mlijeko zakipi, mičemo ga s vatre, pa ću uliti izrađenu smjesu i kratko promiješati. Vraćamo na vatru i kuhamo uz miješanje da se krema zgusne. Skuhanu kremu prebacit ću u drugu posudu, pokriti prozirnom folijom i ostaviti da se ohladi. Kad se krema ohladi, u posebnoj posudi treba izmutiti 125 g maslaca sobne temperature i 2 vrećice šlag pjene. U smjesu maslaca i šlag pjene u više puta dodajemo ohlađenu kremu i svaki put je treba dobro izmiksati. Voćnu kremu koju sam ranije napravila treba podijeliti na 2 jednaka dijela. A kremu od vanilije treba podijeliti na 3 dijela i to tako da jedan dio ima 200 g, a ostatak dijelimo na 2 veća jednaka dijela. Ovaj manji dio kreme od vanilije ići će na vrh torte. Sada slijedi slaganje torte. Oko prvog biskvita stavila sam acetatnu foliju i metalni obruč, pa ću na njega staviti polovicu voćne kreme i dobro je izravnati. Na nju nanosim prvi dio veće kreme od vanilije. Da mi bude lakše, kremu sam stavila u vrećicu. Nakon toga ću izravnati i ovaj sloj. Oprezno ću položiti drugi biskvit pa ponavljam stavljanje krema istim redoslijedom. Na redu je i treći biskvit. Kojeg ću premazati s najmanjim dijelom kreme od vanilije od 200 g. Sve ću dobro zagladiti. Prije stavljanja završne glazure, torta ide na hlađenje u frižider oko sat vremena. Za glazuru na štednjaku ću zagrijati 100 ml vrhnja za šlag, pa maknuti s vatre i dodati 100 g narezane čokolade za kuhanje. Miješamo da se čokolada otopi i ostavljamo da se malo prohladi. Nakon 5 do 10 minuta izličemo glazuru po torti malo rasporediti i po potrebi poravnati i prebaciti u frižider da se dobro ohladi preko noći. Nadam se da vam se dopala ova fina torta. Za ukrašavanje sam koristila maline, ali možete uzeti i neko drugo voće. Bilo bi mi drago da ostavite komentar i pretplatite se na naš kanal za još puno ukusnih recepata. Želim vam svima ugodan i lijep vikend. Bye!